Dragi prijatelju, dragi Viktore, hvala ti što si prihvatio da primiš ovo naše veliko odlikovanje. Mi to dajemo zaista velikim i pravim prijateljima. Nesumnjivo da tvoj doprinos našem saradnji, našem prijateljstvu je velik i da je kao takav bio odlučujući naš izbor da ove godine ovo najviše odlikovanje Republike Srpske dodijelimo vama. Mađarska i Republika Srpska sarađuju na svim poljima. Ali ono što je važnije i što smo pričali danas jeste da smo razvili zaista jedno dobro prijateljstvo među nama i da želimo to prijateljstvo da prenesemo na naše ljude u različitim sferama života i da na taj način doprinesemo što boljem razumijevanju i što većoj saradnji. Vaša uloga u tome je nezaobilazna. Ja sam zahvalan kao predsjednik Republike vama i vašem timu za posvećenost koja traje, koja nije bila blic i koja nije bila samo povodom jednog slučaja. I to je ono što daje nama garanciju da ćemo zajedno ostvariti još bolje rezultate. Ovo odlikovanje vam dajemo čistog srca, sa puno ljubavi, sa željom da ojača ne samo naša prijateljstva, nego i prijateljstva naših ljudi, naših kompanija, da ojača budućnost koja će biti primjer saradnje između dva naroda, država, punih razumijevanja i mislim, kao što sam mogao da slušam vaše riječi, da Srbi i Mađari su narodi koji treba i jeste upućeni da se razumiju i da sarađuju na najvišem mogućem nivou. I to nikada nije protiv nekoga trećeg. To nikada nije usmjereno da nekome trećem, drugom i drugčijem nanese bilo kakav problem. To je zbog nas, zbog naših interesa, zbog naše želje da svakome učinimo dobro, ali da naprosto obranimo naše vrijednosti u kome vi i Mađarska kao država možete da i jeste primjer u Europi i savremenom svijetu, kako držati porodicu, kako držati tradicionalno društvo, a to je baza za očuvanje države i naroda u cjelini. Zato vam hvala što ste prihvatili da primite ovdje. Hvala vam zato što pokazujete posvećenost, ovo shvatite kao naš izraz najveće ljubavi prema vama, zahvalnosti što ste upravo pokazali posvećenost i želju za razgovorom i zajedno ćemo sigurno kroz vrijeme koje dolazi slaviti naše zajedničke uspjehe u svim poljima, a naše prijateljstvo treba da se razvija na najbolji mogući način. Nek vam je sretno, želim vama, vašoj porodici, vašem narodu i vašoj državi sve najbolje u budućnosti. I radujemo se svakom vašem uspjehu, na bilo kom planu i bilo gdje. I pratimo uporno, istrajno svaku vašu riječ. I znamo da ćemo u vama uvijek imati prijatelje, a vi računajte da smo ovdje vaši prijatelji bez ikakvog ostatka. Uvijek puni želje da to prijateljstvo pokaže. Živi, zdravi, bili. Zahvaljujem se predsjedniku Republike Srpske. Pozivam njegovu ekscelenciju gospodina Viktora Orbana, predsjednika vlade Mađarske, da pristupi svečanom činu uručenja odlikovanja. Köszönjük a boszniai szerb köztársaság elnökének szavait. Egyben kérem ő excellenciája Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét, ünnepélyesen vegye át a kitüntetést. Povodom proslave Dana Republike Srpske, predsjednik Republike donio je ukaz o dodjeli odlikovanja kojim je za naročite zasluge u razvijanju i čvršćivanju saradnje i političkih odnosa između Mađarske i Republike Srpske, kao i za nemjerljiv doprinos u borbi za fizički i duhovni opstanak, afirmaciju i razvoj Republike Srpske, odlikovan ordenom Republike Srpske na ogrlici, njegova ekscelencija Viktor Orban, predsjednik vlade Mađarske. A Bosnija...